Ovu subotu klub američkog nogometa Dubrovnik Sharks domaćin je prvog turnira Regije Jug, na kojem će uz njih kao domaćina nastupiti Rijeka i prošlogodišnji prvak Split. Dubrovački klub je prošle sezone ostao drugi u prvenstvu, a ove sezone ciljaju samo na prvo mjesto. Koje bi ambicije bile osim toga? Dugo se pripremamo, ta korona je napravila pauzu, trebala bi liga na početku, onda smo bili spremni, sad smo još spremni, tako da ulazak u finale, prvi korak, dobra regularna sezona, dalje ćemo vidjeti protivnike, ali sigurno, nakon prošle sezone drugog mjesta moramo pucati samo na prvo. Miletić ističe kako je momčad spremna, a na upit o igračkom kadru spremno i jasno odgovara. Odličan. Imamo dva povratka iz Kanade i Amerike, oni čisto igra za nas, Otom Roca i u trenerskoj ulozi, tako da mislim da smo jako dobri. Ima igrača od prošle godine, ima nekih novih adicija, dosta duboko, ima i zamjena, ima i mladih igrača potencijalnih, tako da idemo all in. Liga je ove sezone nešto slabija, nema stranih klubova, a Miletić kaže kako je zapravo loša turistička sezona njima dobro došla jer su imali više vremena za pripreme, jer nikad nisu imali trenažni proces tijekom ljeta. Klub je nedavno uspostavio suradnju s Vedadom Džugumom, kondicijskim trenerom koji je u trenažnom procesu s dubrovačkim igračima već 3 mjeseca. Što se mene tiče, radili smo protekla 3 mjeseca na snazi, brzini i izdržljivosti, spremali smo i za ova predstojeća natjecanja, čekali smo da vidimo šta će biti po kalendaru, pa sam ja tako samim s tim planirao mezog ciklu sa njima. Što se tiče fizičke forme, jako sam zadovoljan. Sutra će u Gospinom polju Sharks igrati protiv Rijeke i Splita, a iz kluba očekuju Rijeka nova momčad, koliko znamo, nepotpuna rosterom, ali ako ima i potpun roster, mislim da bi to trebalo biti lagano za nas. I onda protiv Splita, šta reći, mislim, prošlogodišnji prvaci, prvaci prije 2 godine, prošlogodišnje finale protiv nas, prošle godine u regularnoj sezoni smo mi jednu dobili, oni nas dobili, mi tražimo pobjede na domaćem terenu i vjerujem da možemo. Prva utakmica nove sezone igra se u 10 sati na malom igralištu s umjetnom travom u Gospinom polju, a Dubrovnik Sharksi igraju protiv Rijeke.